Malo se pribrao. Osjetio je da nije dovoljno samo fizički vidjeti. Gospodin želi udjeliti cjelovito ozdravljenje duha, duše i tijela. Malo se pribrao pa kaže: Gospodine, da progledam. A Isus mu kaže: Progledaj, vjera te je tvoja spasila. I on s mjesta progleda i uputi se za Isusom. On je ozdravio cjelovito. Braćo moja i sestre, ako želite doći do Isusa, onda trebate odbaciti od sebe grijeh. Kada ste u grijehu, onda ste duhovni mrtvaci. Onda Isus Krist ne može živjeti u vama, u vašem srcu. Onda ste mrtvi za Boga, za duhovne stvari. Čovjek koji je mrtav, on ne može primiti ništa na dar. Tako i mi, ako smo u smrtnom grijehu, mi ništa od Boga, od Isusa ne možemo primiti. Hvala Bogu, imamo našega spasitelja, imamo sakramenat svete ispovjedi, radosti Božje. Braćo moje i sestre, ako ste u životu jedan put sagriješili, 10 puta, 100 puta, 1000 puta, 10 000 puta, 100 000 puta, Bog će vam oprostiti vaše grijehe, kao da ništa, nikada niste sagriješili. Ali je važno izreći to osobno. Kad nešto izrekneš grijeh, onda Bog briše. Vi koji niste kršćani, muslimani, kod nema svete ispovjedi za vas, ali vi se trebate pokajati za svoje pogreške, i oni nevjernici i ateisti, pokajati se u Isusovo ime. Nemojte se zamjeriti s Isusom. Zazivajte njegovo ime. Jer samo nam Isus može donijeti mir, ljubav, radost, zadovoljstvo u srcu. Isus želi da ga osobno susretnemo. To molimo večeras, kad bude izložen presveti sakramenat. Pogledajte, braćo i sestre, u Isusa s ljubavlju i tražite, zavapite da uđe u vaše srce, da obnovi vašu obitelj, da Isus bude na prvom mjestu u vašem životu. Prije više od 5 godina, kad sam osobno susreo Isusa Krista, moj život se potpuno promijenio. Nije se promijenio izvana. Ja sam bio prije pobožan. Ostao sam kršćanin, franjevac, svećenik. Ali promijenilo se iznutra. Počeo sam moliti za ljude i oni su ozdravljali u ime Isusovo. Onda mi je Bog često govorio. Počeo sam savjetovati ljude, moliti spontano, voditi duše da se otvore Duhu Svetome kako bi primili snagu. Promijenio se život iznutra. I to je ono, braćo i sestre, što Isus od nas želi. Da ga nasljedujemo iznutra, obraćanjem svoga srca. Jer Biblija kaže, mi ljudi gledamo na vanjštinu, a Bog gleda na naše srce. Bog gleda u dubinu. Bio sam u Tuzli na župi i na toj župi bio je Caritas. Uvijek je netko bio tražio hranu i pomoć, bila je kuhinja. Dolazili su tu svi koji su bili potrebni pomoći. I katolici, pravoslavni, muslimani, cigani, drugi narodi. A tamo uopće nema velike razlike kako se ko odijeva, barem onda nije bilo. I začudo, jedan put kad sam se vratio iz škole, a uvijek sam išao u školu u habitu, začudo nitko nije bio ispred tih vrata. Ja sam odmah otišao gore da se malo odmorim, ali čim sam otišao gore, sestra je odmah me zvala, došla je neka žena, želi sa mnom razgovarati. Ja sam, braćo i sestre, toliko čuo žalosnih priča kroz ispovjedi, kroz razgovore mladih koji su bili zlostavljani od svojih u obitelji. Toliko sam slušao žalopojke žena čiji su muževi psovači, alkoholičari, nevjernici. I koliko su mnogi povrijeđeni, mnogi katolici su povrijeđeni. A znate, braćo i sestre, tko ih je povrijedio? Katolici, duša me boli.
Ja sam rekao sestri da toj ženi dadnu, da nemam vremena za razgovor, da joj dadne nešto za hranu, ali ona je uporno htjela sa mnom razgovarati. I ja sam joj u jednom trenutku postavio pitanje, bio sam izgubio strpljenje, pa dobro, gospođo, jel vi vjerujete u Boga? Uopće nisam znao je li ona katolkinja, pravoslavna ili je muslimanka. Ona me samo gledala, promatrala. I dalje je pričala i pričala. A ja sam onda još više izgubio strpljenje i postavio možda najgluplje pitanje u životu. Obratio sam se toj ženi i rekao, pa dobro gospođo, jel vi vjerujete u našega spasitelja Isusa Krista? A ona me pogledala i rekla, velečasni, vi ste za mene danas Isus Krist. Ja u vama vidim Isusa Krista. Ja u svećenicima vidim Isusa Krista. Braćo moja i sestre, kada je ona to rekla, moje srce bilo je probodeno kao kopljem. Jedna obična, jednostavna, ponizna, pobožna žena dala mi je lekciju, meni svećeniku, da budem svjestan toga koju snagu ima katolički svećenik. I tada se moj život počeo polako mijenjati. I prošlo je više od 5 godina, gdje go sam propovijedao, Isus je činio čudesa, znamenja, zato što je on uvijek isti, jučer, danas i zauvijek. I braćo moje i sestre, Bog svemogući želi mijenjati svijet preko svećenika koji imaju veliku snagu, jer u njima živi Isus Krist. Evo mi ćemo sada susresti se s Isusom u presvetom oltarskom sakramentu ljubavi. Već sam napomenuo, zavapite Isusu da uđe u vaš život. Isus će sada stajati pred nama i on će nam svakome osobno postaviti pitanje, mladima i starima, što želiš da ti učinim? Odgovorite mu u vjeri, u tišini svoga srca. Amen. I da je ne mogu
sestre, isti onaj Isus koji je rođen u Betlehemu, koji je propovjedao kraljevstvo Božje, koji je izliječio slijepca Bartimeja, umro na križu, uskrsnuo od mrtvih, on je ovdje u kruhu života, na poseban način, prisutan pravi Bog i pravi čovjek. Isus nas sve gleda s ljubavlju. Zato i vi sada svi gledajte u Isusa koji je ovdje u posvećenoj hostiji i recite Isusu da ga volite. Isus zna da vi njega volite, ali želi to od vas čuti, da mu kažete iz srca. Sjetite se, braćo i sestre, što je Isus rekao apostolima u Getsemanskom vrtu. Zar niste nijedan sat mogli probdjeti sa mnom? Bdijte i molite da ne padnete u napast. Duh je jak, a tijelo je slabo. Ja sam s vama u sve dane do svršetka svijeta. Ne bojte se. Ja vas šaljem kao ovce među vukove. Ne bojte se. Idite po cijelom svijetu, propovijedajte kraljevstvo Božje. Ja sam s vama kao Emanuel. Ne bojte se. Žetva je velika, a radnika malo. Radite u mojoj žetvi. Velika je nagrada vaša. Ne bojte se. Idite u moje ime, izgonite đavle i zloduhe. Ne bojte se. Uskrisujte mrtvace. Ne bojte se. U moje ime liječite bolesnike. Ne bojte se. U moje ime stišajte oluju. Ne bojte se. Vi ste moji prijatelji. Nisam vas nazvao slugama, jer sluga ne zna što radi njegov gospodar. Vas sam nazvao prijateljima. Utišite, govorite Isusu. Isuse, želim te upoznati. Isuse, želim te ljubiti. Ljubitelju svijeta. Hranitelju svijeta. Isuse, volim te. Hvala ti što si došao u moje srce. Prekrasno je imati Isusa Krista u svome srcu. Dok pjevamo pjesmu Isusu u Euharistiji, primimo njegovu snagu i njegovo ozdravljenje.
ljubim.